Nakon 2 dana intenzivnih pregovora, sporazum o deskalaciji korak unaprijed je upravo postignut. Zahvaljujem Besniku Beliniju i Petru Petkoviću na njihovoj spremnosti da pregovaraju i postignu dogovor. Za dobrobit građana, rekao je Lajčak. Potvrdila se tako i najava kosovskog pregovarača koji je sinoć izjavio da su pred sklapanjem dogovora kojim bi se trebala barem privremeno riješiti napetost u pograničnom dijelu između Kosova i Srbije. Srpska strana juče nije bila tako optimistična. Službeni Beograd nije želio potvrditi da je pronađen zajednički jezik među Kosovo i Srbije. Umjesto tablice naljepnice potvrdilo se i ono što je Bislibi juče najavio. Umjesto spornih zamjenskih tablica na automobilima će se u buduće koristiti naljepnice. Podsjetimo, posljednje napetost na Kosovu izazvane su odluke tamošnjih vlasti da zabrane srpske tablice, nakon čega su lokalni Srbi teškom mehanizacijom blokirali granične prijelaze Jarinje i Brnjak. Kosovske snage su potom u pogranično područje poslale svoje specijalne jedinice, dok je vojska Srbije odgovorila angažiranjem zrakoplova, helikoptera i oklopna vozila koja su bili aktivni u zoni konflikta.